županije u općini Veliki Grčevac. Pozdravljam gospodina župana Damira Bajsa sa suradnicima, naše domaćine Tomislava Pavličića, načelnika općine Veliki Grčevac sa suradnicima, gospodina Željka Linceka, Centra za pomoć i njegu u općini Veliki Grčevac i sve vas ovdje okupljene. Kao što znate, Bjelovarsko-bilogorska županija provodi kao nositelj, ali u suradnji s partnerima niz projekata vezanih uz pomoć i potporu našim sugrađanima treće životne dobi, odnosno umirovljenicima. Prije nekakvih 2 tjedna smo imali konferenciju za medije gdje smo vas upoznali s programom za žene Bjelovarsko-bilogorske županije koji ima svrhu i namjenu pomoći umirovljenicima u njihovim domovima, u osnovnim poslovima, vožnje, liječniku ili slično. A danas smo povodom jednog drugog projekta, to je Pletenica života, faza 2. To je projekt koji također ide na ruku našim stanovnicima treće životne dobe, ali u ovom slučaju vezan uz socijalizaciju, provođenje zajedničkog druženja u dnevnom boravku i slično. To je projekt kojim je također nositelj Bjelovarsko-bilogorska županija, provodi ga u partnerskom odnosu s općinama Veliki Grčevac i općinom Veliko Trojstvo. U sklopu projekta kupljena su i 2 vozila koji će upravo koristiti za prijevoz osoba starije životne dobi i koristiti se za projektno. Više o svemu čuti će tijekom konferencije za medije. Ja molim za početak načelnika gospodina Pavličića da nas obrati. Načelniče, izvolite. Evo, još jedan put dobar dan svima. Drago mi je da smo se danas okupili ovdje u Velikom Grčevcu ovako na jednom ovakvom događaju. Posebno bi se tu zahvalio i našem županu Damiru Bajsu, županiji i svima vama suradnicima od gospodina župana koji zapravo nam pomažete u realizaciji ovakvih projekata. Županija Bjelovarsko-bilogorska i općina Veliki Grčevac već dugi niz godina zajedno su partneri u raznim projektima i zapravo evo meni to veseli i zadovoljava što smo uspješni u tome. Tako da i danas je dan kada počinje, odnosno već je počeo, ali službeno počinje projekt Pletenica života ovdje u Velikom Grčevcu, gdje je zapravo i potreba za ovakvim projektima Pletenica života, dnevni boravak umirovljenika, zaželi projekt koji već funkcionira i ide. Tako da tu je kraj gdje zapravo je stanovništvo starije životne dobi i većina njih treba pomoć. Njihovi, ajmo reći, djeca njihova i unučadi i tako dalje su negdje raselila se po Lijepoj našoj, radi posla, radi svoje egzistencije i tako dalje i ti ljudi su tu na našim mjestima, selima, ajmo reći, ostali, ne kažem da su u velikim problemima, ali imaju potrebe za pomoć. Tako da, evo, još jednom zahvaljujem se Damiru Bajsu kao županu na razumijevanju, na suradnji, na pomoći nama kao lokalnoj samoupravi, na svim projektima koji zapravo se zajedno radi. Hvala vam lijepo. Više o samom projektu Pletenica života faza 2. Što znači za same korisnike? Naravno, uz korisnike projekt je doveo i do činjenice da je 8 osoba zaposleno. Na projektu reći će nam gospodin Željko Lincek, ravnatelj Centra za pomoć i njegu ovdje u općini Veliki Grčevac. Ja sam da govorim. Evo, srdačan pozdrav gospodinu županu, svim suradnicima, prijateljima s kojima surađujemo niz godina. Pozdrav i od mene, a svakako i od korisnika ovog službenog vozila koje ćemo danas dobiti, a služit će u te svrhe. Znači, vjerujte mi, iskreno se radujemo tome. Moram spomenuti da uz našeg gospodina župana i sve ove djelatnike koji u županiji rade i spremni su pomoć osobama starije životne dobi, jer eto, zadesilo nas je takvo stanje koje nitko nije predviđao, pa se prilagođavamo, tako onda i mi svakako želimo briguti o tim osobama, a ne bismo to mogli bez ovakvih projekata kao što je sad i ovaj. Znači, čuli ste, ovaj projekt se zove Pletenica života faza 2, što znači da smo već jednu fazu odradili, isto u suradnji sa gospodinom županom i županijom i sa ostalim suradnicima. To smo imali zaposlenih
4 osobe na 2 godine. Sad smo opet tu mogućnost ostvarili, dobili smo projekt koji je vrijedan 1.400.000 kuna, a dijelimo ga sa općinom Veliko Trojstvo, znači gdje će i oni zaposliti nekoliko djelatnika, odnosno na tom projektu će sada biti ukupno 8 zaposlenika, jedan voditelj projekta, 2 pomoćnika ili asistenta u provođenju, to sam ja i gospođa u Velikom Trojstvu Anka Kramarić, i po 2 djelatnika, znači i još jedna djelatnica iz financijskog dijela da nam se olakša ovo praćenje tog svega što smo sad čuli da će biti. Ja evo neću previše duljiti, ali ću reći da je projekt izuzetno bitan jer ide paralelno uz ove projekte što se tiče znači obilazaka starijih i nemoćnih osoba. A zašto je jako važan i važniji možda od njih? Zato što smo dobili vozilo s kojim ćemo uz takav plan programa moći dovesti nekog dislociranog. Mi smo na selima, to ćete znati, ali znate već iz iskustva, većina tih naših korisnika usluga je dislocirana i mislim da će im ovo strašno puno značiti, da mogu doći ovdje pa možda i kod doktora ili već manje važno kod sve, a imamo svakako ciljano plan radionica gdje ćemo im pokušati pomoći da se lakše asociraju i da ne budu sami da se od kuće, da se od onog svog redovnog što inače imaju i nešto bolje upust. Ja sam ponosan na to i jako sam sretan što gospodin župan već godinama s nama te projekte prepoznaje i što nam pomaže da se to ostvari. Jer vjerujte mi, bez županije, ipak je županija daleko jača od nekih kao što je pomoć u kući. Ako mi njima možemo biti partner, nama je čast. Znači, a onda s njima lakše dođu do projekata, ja se nadam da će takvi projekti i nadalje zaživjeti i da ćemo moći pratiti sve što se dešava i mi ćemo se župane preporučiti da nam uvijek budete partneri i županija kad god to bude moguće. Evo, ne treba od mene više, sad sam dovoljno. Naravno, lijepo. Ovdje da se reći, šta ćete vi zapravo raditi? Šta će zapravo znači, koliko imate korisnika? Koji su to dobro korisnici? Znači, ovako, biti će 110 korisnika, a korisnici su starije osobe životne dobi, starije životne dobi, međutim, u svakoj toj našoj općini, znači Trojstvu, 10 ili 12 korisnika invalidnih osoba, zbog toga ovako vozilo i te visine koje sad došlo, znači olakšat ćemo i mogućnost dolaska u prostor, a ostale osobe, znači prema svojim kreativnim mogućnostima će nam nešto moći raditi u našem dnevnom boravku, odnosno boravku, to ste vidjeti kasnije, znači u sklopu ove zgrade je i dio gdje se to odvija. Znači mislim da će im jako puno koristiti jer u planu imamo svakojake edukacije. Znači tu će biti vjerojatno mogućnost da se pozove neka zdravstvena osoba ili neke iz drugih dijelova gdje će se njima moći nešto objasniti, pomoći, prikazati. U svakom slučaju mislim da će biti jako korisno za njih, jer oni to sami ne. Danas vam je problem nekog dovesti iz, sad reći ću, iz nekog udaljenog sela, jer svako želi za tu uslugu novac. Oni nisu platežno moćni da mogu si to priuštiti. Znači ako 3 puta mora ići u mjesecu po 100 kuna, recimo, karikirano je takva neka usluga, a ima 800 kuna možda socijalne pomoći, onda znate gdje smo. Ovo vozilo je ovakav projekt i mislim da je to vrhunac u svakoj općini. I treba tome težiti. Ja sam jako zadovoljan, znam da će biti korisnici. Hvala vam lijepo. Ja bih